Kombiniranjem paste za zube i bijelog octa biti ćete iznenađeni fantastičnim rezultatima. Potrebna vam je jedna mala posuda gdje ćete natočiti 2 decilitara octa. Zatim dodajte 5 cm paste za zube. I na kraju dodajte 2 žlice kuhinjske soli. Cijelu smjesu dobro promiješajte. Ako želite, dodajte i malo vode. Ulijte u bilo kakvu bocu od soka ili u špricaljku. Ovo sredstvo možete koristiti za pranje i ribanje sudopera u vašoj kuhinji. Sudoperi inače sadrže tvrdokorne mrlje koje će ovo sredstvo temeljito očistiti i dezinficirati jer sadrži sol i ocat. Također ga možete koristiti za pranje lonaca i ostalog posuđa. Ili za pranje suđa koje će blistati kao da je novo. Ovo sredstvo im vraća izvorni sjaj. Ovaj čistač je višenamjenski i možete čistiti i kupaonu i WC. Dragi prijatelji, ako vam je video bio koristan, podijelite ga sa svojim prijateljima i pretplatite se na naš kanal. Pozdrav!